Evo, pozdrav, pošto je sad tročlana uprava, od kad sad više nema Vlatke Peras, jel razmišljate možda o nekim novim, imate nekakva imena koja bi nova se pridružili upravi? Nemamo konkretna imena, ko što sam rekao i na prvom obraćanju vama nakon sjednice izvršnog odbora. Stručni ljudi, kompetentni ljudi, ljudi sa integritetom, ukoliko žele pomoći Dinamo, uvijek su tu. Vizija moja osobna i vizija cijelog izvršnog odbora da Dinamo postaje, reći to u metafori, neosvojiva plava tvrđava. Kada bismo mogli očekivati novog predsjednika uprave i jeste li u kontaktu sa Zvonimirom Bobanom? Je li njemu možda ponuđena ta funkcija? Prema meni dostupnim informacijama službeno nismo u kontaktu sa gospodinom Zvonimirom Bobanom. On je ovoga prijatelj kluba, uvijek je dobrodošao u klub. Kad ćemo dobiti novog predsjednika uprave? Pa čim ovoga, budemo znali tko je predsjednik uprave. Bićete pravovremeno obaviješteni i isto kao što smo uveli praksu da vas pravovremeno izvještavamo, držat ćemo se toga i dalje. Znači, neslužbeno jeste u kontaktu sa Bobanom? Pa dobio si odgovor prije sekundu, molim te. Znači, još jedan put, da budem jasan, nismo u kontaktu sa gospodinom Zvonimirom Bobanom, a vezano na njegovo mjesto kao predsjednika uprave kluba ili bilo kojoj drugoj funkciji u klubu. Odnos sa gospodinom Zvonimirom Bobanom isključivo prijateljske, da ne kažem navijačke naravi.